Bog svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas ću vam pokazati kako napraviti jedan jako fini turbo kremasti kolač koji sam ja nazvala keks na eks. Zašto keks na eks? Zato što nam ovaj kolač, osim puno kreme od nekakvih bazičnih namirnica, idu i keksići. Biskvit ćemo prvo ispeći, nakon toga sve se jako brzo slaže i bude gotovo dok kažete keks na eks. Idemo prvo razdvojiti bilanjke od žumanjaka. Za ovaj recept treba nam ukupno 8 jaja, znači posebno 8 bjelanjaka, 8 žumanjaka, a sve ostale namirnice koje ću koristiti u ovom kolaču napisat ću vam dolje u opisu videa, pa se svakako pogledajte. Kad su nam se bjelanjice već ovako lijepo učvrsnuli, dodat ćemo šećer, znači i nastaviti miksati da se tako sav taj šećer onako fino otopi i spoji. Znači, par minuta je dovoljno. Sada nam je vrijeme za ove ostale namirnice, znači u ovu biskvitnu podlogu idu nam 3 žlice suncokretovog ulja, znači pa ću ih dodati odmah sad u ovom trenu. 1, 2, 3. Lagano to spojiti. I sada ćemo samo na izmjence dodavati brašno i prašak za pecivo. I pustit ćemo u stvari da mikser odradi svoje, da se svi ti sastojci lijepo prožmu, da bismo dobili finu jednu biskvitnu podlogu od bjelanjaka. Kada smo mikserom sve spojili, dobro je proći kroz cijelu smjesu kuhačom, da ne bi slučajno negdje na posudi ostalo nepromješanih i neizmiksanih dijelova. I sada ovako dobivenu smjesu izvati u lim koji prethodno treba namastiti i pobrašniti, kako nam se biskvit naravno tijekom pečenja ne bi zalijepio. Biskvitnu smjesu poravnamo kuhačom tako da bude ravnomjerno preko cijelog lima. Sjetite se naravno uključiti pečnicu. Pečnica nam mora biti zagrijana na 180 stupnjeva. I biskvit ćemo sada peći 25 minuta. Dokle se biskvit peče i to pod sam njegov kraj, znači nakon 10 minuta još treba da biskvit bude gotov, mi idemo pripremiti kremu. Zašto? Zato što se ovaj kolač slaže sa vrućim biskvitom, znači sve nam mora biti toplo, i krema i taj biskvit. Pripremite si znači sve sastojke da vam budu dostupni odmah, znači u žumanjke, onih 8 žumanjaka, dodamo odmah šećer i vanilin šećer i izmiksamo prvo da postane onako svjetlo-žuta masa. E, da, prije nego što krenemo miksati, idemo staviti u posudu koju će se krema kuhati mlijeko. Ovako, znači, s obzirom da nam treba 800 ml mlijeka, jedno 200 ću ostaviti na stranu da pomiješam sa ovim, a ostatak mlijeka neka se polako zagrijava. Idemo mi miksati. Tako. I nakon tog početnog miksanja dodajemo ostale namirnice, znači oštro brašno i gustin, ali recimo u 2 navrata. Promiksati sve skupa i ovo malo mlijeka što smo ostavili. Tako. Sada kada nam se mlijeko zakuhalo, idemo jednostavno ovo što smo izmiksali uliti mlijeku i uz miješanje skuhati kremu. Evo ga, kremica je kuhana. Tako. Sada u još vruću kremu odmah dodajemo maslac. Znači cijeli jedan maslac, 250 grama. Treba izrezati na kockice kako bi se što prije on spojio sa kremom. A s obzirom da je krema vrela, netom kuhana, to neće biti problem. Znači margarin će se ili margarin. Maslac će se puno brže otopiti. Na taj način. Ovaj kolač nisam nikad pokušala raditi sa margarinom i iskreno mislim da ne bi ni ispalo ovako fino sa margarinom. Znači maslac je broj 1 jer prefini okus da cijelom ovom kolaču. Kremu s maslacem treba dobro promiješati i sjediniti kako bi onako baš postala fino kompaktna. Biskvit nam je pečen, evo ga, idemo ga izvaditi iz pečnice. Evo ga. To je to. I sada moramo raditi brzo i spojiti sve ove komponente na vrijeme i odmah. Krema nam je ovdje također još uvijek topla. Kremu moramo podijeliti na 2 dijela, zato što ćemo raditi žutu i smeđu sa čokoladom. A kako bi bila sigurna da imam jednako kreme i u jednom i u drugom sloju, izvagat ću prvo cijelu količinu kreme. Stvarno ima dosta, ovo je baš onako jedan fantastični kremasti kolač. Naravno možete vi ovo napraviti bez vage ako ste sigurni odokativnom metodom da ćete imati jednako smeđe kreme i žute kreme. Ako niste sigurni, onda evo jednostavno si ovako izvažite. Ok, znači, na ovako topli biskvit, stvarno još vruće, odmah sada idemo izliti prvo ovaj žuti sloj kreme.
Ja obožavam ovakve kolače, kada ne moram čekati da mi se kreme hlade, meni je ovo vrh, ne znam kako vama. Ali to, kada radim kremaste kolače, to mi je definitivno najiritantniji moment, čekanje da se kreme ohlade, pa dodavanje maslaca i svega što još naići u kreme. Znači, vruću kremu laganim potezima rasporediti preko cijelog ovog vrućeg biskvita. Kada smo to sve složili, na redu su keks. Opet pripremite si odmah na stol jedan tanjur sa mlijekom i keksiće, znači petit beurre keksi. Umočimo ih kratko u mlijeko i slažemo ih odmah preko ove ovako vruće kreme. Ako vam slučajno ovako ostane sa strane, meni se uvijek dogodi da mi je ostane, znači da nisam dobro rasporedila ove kekse, jer baš po veličini ne pašu preko cijele površine, onda samo izražite nekoliko keksa na manje komadiće i složite ih po ovim rubnim dijelovima, tako da ipak na svakom komadiću kolača imamo barem onako mali komadić tog keksa. Za smeđu kremu, znači u ovaj drugi dio kreme koji smo izvagali, dodamo ili otopljenu čokoladu ili nekakav čoko namaz, Nutellu, što već imate. Znači, obično kad ovaj kolač radim evo upravo sa onim što imam taj tren u kuhinji. Tako da evo, ako se dogodi da nema čoko namaza, a dogodi se jer ga klinci pojedu, onda će jako dobro doći i čokolada. Može biti čokolada za kuhanje, može biti mliječna čokolada. Bitno je da je otopljena, da se što lakše spoji sa kremom. Izmiksamo sve dobro. I sada sa ovako dobivenom smeđom kremom završimo kolač, znači rasporedimo je preko keksa. Opet vidite i sami da je i ova krema onako prilično tekuća, ali upravo takva mora biti. I poravnamo, znači preko cijele površine. I evo ga! To je, ljudi dragi, to. Mi smo gotovi sa pripremom kolača. Ono što sada moramo je ostaviti ovaj kolač da se konačno rashladi. Znači, prvo na sobnoj temperaturi, jer sve skupa je još prilično vruće onako od ispod. Na sobnoj temperaturi, a nakon toga u hladnjak ili na neko drugo hladno mjesto, da se potpuno onako rashlade i da se ove kreme stisnu. Jer tek stajanjem i hlađanjem one će postati onako dovoljno čvrste da se kolač lijepo može izrezati na prikladne kocke i poslužiti. Kraj svega je naravno slatko vrhnje. Znači, moramo sačekati da se sve skupa dobro ohladi i staviti onako pozamašan debeli sloj slatkog vrhnja. 250 ml, 500 ml, sami odlučite. Možete ga naravno dodatno i ukrasiti sa nekakvim čokoladnim strugotinama. Vi sami odlučite. Ja se nadam, ljudi dragi, da vam se ovaj recept svidio. Ja sam oduševljena s njime zbog nekoliko razloga. Broj 1. Ne moramo čekati da se hlade kreme, sve se brzo napravi i sve se složi. Broj 2. Prilično jednostavne namirnice idu unutra, nema pudinga, znači mlijeko, jaja, fantastičan okus na kraju krajeva i ono što je najbolje, jako, jako je ukusno. Probajte napraviti što prije, pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo. Naravno, budite uz recipeciji neki sljedeći put. Bog ljudi, vidimo se!